Okrećemo se ljepšoj strani nogometa. Na gradskom stadionu u Vukovaru idući ponedjeljak održat će se humanitarni turnir pod nazivom Hrvatsko srce za Italiju. Nogomet će zaigrati mnogobrojne poznate osobe, a prihod je namijenjen stradalima od razornog potresa u Italiji. Šuker, Štimac, Šimić, Marić te još mnoge poznate osobe ne samo iz sportskog miljea pokušat će se u ponedjeljak u Vukovaru suprotstaviti snagama Vukovarskog nogometnog kluba. Igra će se za stradale u nizu jakih potresa u Italiji potkraj svibnja. Ova današnja akcija ima jedan poseban značaj. Hrvatska je veliki prijatelj Italije, ali poslati poruku iz Vukovara, hrvatskog simbola, daje jedan poseban značaj ovoj cijeloj akciji. Jako sam sretan danas vidjeti i prvake Hrvatske. Ovdje su gospodin Zdenko Antunović, direktor Cibone, gospodin Nikša Prikrčin, sportski direktor, naš prijatelj Veljko Mršić. Želja vukovarskog gradonačelnika Željka Sabe bila je da se ovom akcijom Vukovarci barem djelomično oduže Talijanima. Oni su pomagali i zbrinuli mnoge Hrvate tijekom Domovinskog rata.